Gdje si sada, pokriven tamnim sjenama svoga odijela? Gdje li te pokrio talas uzburkanih voda? Gdje se krije ona neizgovorena riječ, zatrpana gomilom drugih? Koji te mjesec sada raduje i čijom se srećom najslađe hraniš? Kuda te vuku teški okovi, gdje te vode i kroz šta prolaziš? Da li si se oslonio na masovne zidove bezvrijednih riječi? Sada dane dočekuješ umoran, izmoren i sam. Kao najsnažniji lanci, dani se vuku jedan za drugim, bezvoljno i bezvrijedno. Kuda li te odvodi mjesec? Možda u najmračniji ugao svijeta, možda u gužvu tek procvalih krošanja, a možda negdje još mnogo dalje u zemlju koje nema. Ko li sada to može da zna? Gdje sebi ispisuješ protraćene dane, uzaludno iskinut papir iz starog rokovnika, pokušavajući približiti svoju iskupljenost? Nisam sigurna da možeš. Ne daj da sebi zamagliš vid, zatamniš i još one jedva očuvane svijetle tragove i da se pustiš niz rijeku. Čuvaj mali tračak sebe, da kada se jednom zapitaš i kada više ne znaš kuda, ipak potražiš početak.